Odlukom glavnog štaba Hrvatske u Rastinji kraj Koprivnice 19. siječnja 1944. osnovan je 10. partizanski korpus, koji je dobio naziv Zagrebački zbog boračkog sastava pretežito iz Zagreba i njegova šireg područja. Tvorile su ga divizije 32. i 33. zajedno sa zapadnom grupom partizanskih odreda. Već prije, dvije njegove brigade, braća Radić i Matija Gubec, odigrale su važnu ulogu u antifašističkoj borbi u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Područje ratnog djelovanja 10. korpusa bilo je omeđeno na jugu Savom, Slovenijom na zapadu, mađarskom granicom na sjeveru i rijekom Ilovom na istoku, a na njemu je živjelo oko 1 milijun stanovnika. Što se rat bližio kraju, uvjeti borbe na tom području bili su sve teži. Čitave kraje bio je ispresjecan gustom mrežom komunikacija, zbog čega je zapovjedništvo NDH u pojedinim mjestima držalo vrlo jake vojne snage. Osim u Zagrebu, glavni su garnizoni bili u Varaždinu, Bjelovaru, Koprivnici, Čakovcu i Križevcima, koji su stalno jačali, što se glavna bojišnica više približavala zapadu. Potkraj rata, 10. je korpus uključen u sustav 3. jugoslavenske armije, koja je išla prema Varaždinu i Mariboru. Tako je Zagrebačkom korpusu uskraćeno prvenstvo pobjedničkog ulaska u Zagreb i prepušteno srpskim postrojbama pod vodstvom Koče Popovića. Osjećali smo se izigranima i prevarenima, zapisao je u svojim sjećanjima komesar korpusa Ivan Šivol. Trebalo da stignemo prvi, a stižemo posljednji, u miran, slobodni grad. Naprosto su nas izigrali. Namjerno zakašnjeni mimohod boraca 10. korpusa zagrebačkim ulicama bio je i kraj njegova ratnog puta. Već sredinom svibnja korpus je rasformiran, jer je navodno oslobođen teritorij na kojem je djelovao. O težini ratnih sukoba u okolici Zagreba i snazi tamošnjih hrvatskih partizanskih postrojbi najbolje govori podatak da je 10. korpus dao čak 28 generala i admirala posljeratnoj armiji. Mnogi od njih, kao na primjer Ivan Šibl, Janko Bobetko, Franjo Tužman, Šime Balen, Vlado Mutak, Srećko Manola, Večeslav Holjevac i drugi, bili su aktivni protagonisti Hrvatskog proljeća 71. što je dokaz njihove i ratom potvrđene opredjeljenosti za hrvatsku državnost i slobodu.